Predstavila bih vam firmu koja je sigurna i provjerena najbolja u pomoći i njegi umirovljenika. Višegodišnji je suradnik s nacionalnim medijem, direkt i za sva pitanja za Slobodno, pozovite gospođu Mirjanu Buzov. Tvrtka Cura Vita 24 nudi u vašem domu 24-satnu pomoć. Profesionalni njegovatelji brinu o održavanju higijene pomoći pri kretanju i rekreaciji i svim kućanskim poslovima. Znači, ovdje je naša Mirela koja snima, njoj se možete javiti kome god treba bilo kakva njega u kući. Slobodno se javite i dobit će normalno i popust, kogod treba i kakvu pomoć. Već sam najavila na skupštini za našu božićnu bajku za novu godinu. Ja sam predala zahtjev, međutim predala je i udruga Prečko 50+. Ko će sad dobiti doček ne znam, ali uglavnom dogovorili smo se ove godine jedna udruga, iduće godine druga. Sad čekamo samo izvješće predsjednika mjesnog odbora ko će dobiti ovu godinu.